raspravu i prvi je gospodin Nino Raspudić ispred Kluba zastupnika MOST-a. Zahvaljujem. Prije nego što pređem na analizu ovih prijedloga odluka, stiglo je razrješenje ovog problema oko kojeg sam postavio pitanje uvaženom državnom tajniku. Podsjetit ću, u obrazloženju prijedloga odluke o slanju hrvatskih vojnika u misiju KFOR-a na Kosovo stoji kako operacija potpore miru KFOR-a na Kosovo od početka ima posebnu važnost za RH jer se nalazi u njezinu neposrednom susjedstvu, završen citat. Pa sam zamolio da mi se objasni kada je to Kosovo postalo neposredno susjedstvo RH ili kada se promijenilo značenje riječi neposredno, jer ponovit ću još jednom, neposredno je ono prema čemu nema nikakvog posrednika, što je izravno, gdje nema ničega između mene i toga što mi je neposredno. Dakle, ili smo povukli priznanje Kosova pa smatramo da je Kosovo i dalje dio Srbije, a sa Srbijom neposredno graničimo, ili se promijenilo značenje riječi neposredno, ili netko piše besmislice. I nije mi jasno kako je dva odbora ovo prošlo, a da nitko nije primijetio i reagirao. Ovo su ozbiljne stvari, nije ovo puki formalizam, nego stvara zabrinutost oko samog sadržaja kada vidimo ovakvu šlampavost i besmislice u formi. Međutim, stiglo je razrješenje, od jednog upućenijeg od mene sam vrlo brzo dobio link da je ministar Banožić u svom doktoratu pisao da Hrvatska je susjed s Njemačkom i da je Kosovo dio Srbije. Dakle, ovdje se vidi Banožićev prst, ali uz svo uvažavanje ministra obrane, molim predlagatelja da se ovo ispravi, da ne moramo mi ulagati amandman. Objedinjenje ove četiri točke metodološki nije ispravno, jer se brkaju kruške i jabuke. Naime, od četiri misije u koje šaljemo naše ljude, dvije su pod zapovjedništvom NATO-a i logično bi bilo da su te dvije objedinjene, no treća je operacija EU, a četvrta UN-a. Dakle, to nije isto. Imamo operaciju stalna NATO skupina protuminskih snaga 2, koja se tiče savezničkog protuminskog djelovanja na moru, u ovom slučaju, u slučaju Sredozemnog i Crnog mora, to je dakle pod NATO-om kao i misija KFOR-a na Kosovu, a sasvim druga stvar i druga priča je operacija potpore miru EU NAVFOR Somalija Atalanta, što je pomorska operacija potpore miru koju Europska unija provodi od 2008. radi borbe protiv piratstva. Tu povećavamo broj ljudi ovim prijedlogom s 12 na 25. Na Kosovu se predlaže povećanje sa 150 na 160. I četvrti prijedlog odluke tiče se operacije potpore miru Ujedinjenih naroda, gdje smo i ranije sudjelovali na području Azije, Afrike i Bliskog istoka. Sada s 15 vojnika to raste na 17. Dakle, to su različite stvari i smatram da ih je trebalo raspravljati odvojeno. Ovo što se tiče NATO pakta, gdje imamo vrlo jasne obveze kao članica, i ovo što je pod UN-om i Europskom unijom. U prijedlogu odluke o slanju vojnika u misiju KFOR-a čitamo kako, citiram, Republika Hrvatska istodobno nastavlja razvijati bilateralnu obrambenu suradnju s Republikom Kosovo, ponajprije usmjerenu na stručnu potporu i prijenos iskustva o izgradnji sigurnosno-obrambenog resora. Republika Hrvatska podupire napore koje kosovska vlada ulaže u približavanje NATO u Europskoj uniji, završen citat. To je sve divno i krasno, Kosovo je naš partner i tako treba ostati. Međutim, zašto nitko ne postavlja pitanje sigurnosti Hrvata u Janjevu i Letnici? To je uglavnom staračko stanovništvo koje je stalno izloženo nasilju i napadima koje kakvih kriminalnih skupina, gdje kosovska policija gotovo uopće ne reagira. Mogu li naši kosovski partneri konačno napraviti nešto po tom pitanju i zaštititi to krhko staračko stanovništvo koje ide kraju kao i hrvatska prisutnost na Kosovu, da bar te zadnje godine prožive u dostojanstvu i miru? Nadalje, NATO je početkom 2015. godine usvojio koncept prilagodbe veličine vojnih snaga na Kosovu ovisno o prosudbi situacije na terenu. S obzirom da se traži povećanje broja hrvatskih vojnika na Kosovu, znači li to da je procjena NATO-a da će situacija na Kosovu se pogoršati, da se već pogoršava? To znači da je rizik operacije veći. Mada ni do sad nikada nismo dobili procjenu rizika za naše vojnike ni u jednoj misiji,
Dakle, ili je to ili je rizik veći ili neke zemlje smanjuju broj svojih vojnika na Kosovu pa je to potrebno nadoknaditi vojnicima iz drugih zemalja, kao što je Hrvatska. Bilo bi lijepo dobiti odgovor na to pitanje, kad već dižemo ruku za slanje većeg broja naših vojnika tamo. Hrvatska kao novonastala država koja je početkom 90-ih godina proživjela sve okrutnosti srpske agresije, pred sebe je stavila sasvim razumne ciljeve ulaska u EU i NATO savez. Međutim, ti procesi su od početka bili poimani kao potreba postizanja cilja kroz ispunjenje svakojakih zahtjeva, domaćih zadaća, tadašnjih članica EU, pa čak i pojedinaca koji se nisu libili ucjenjivati jednu suverenu državu. Sjetimo se Carle del Ponte, njezine opsesije hvatanjem generala Gotovine za čije skrivanje optuživala Republiku Hrvatsku, a bili su ga locirali po franjevačkim samostanima i niko se poslije nije ispričao. Nikad nismo doživljavali pristupanje EU ili NATO savezu kao sredstvo s kojim ćemo unaprijediti naše gospodarstvo, dati poslove našim poduzetnicima, pozicionirati se bolje na vanjsko-političkom planu, ojačati sigurnost, ukratko ostvariti boljitak za hrvatske građane. Već se to isključivo poimalo kao svet i neupitni cilj koji u samom sebi ima svrhu i za kojeg vrijedi sve žrtvovati. Tako i sada, kad smo punopravna članica EU i NATO saveza, još uvijek razmišljamo podanički, a ne suvereno. Još uvijek nismo razvili svijest da su nam trenutna članstva alati, a ne mjesta gdje ćemo tražiti da nam drugi daju zadaće koje ćemo mi redovno bespogovorno ispunjavati, a za uzvrat ne dobivati ništa, osim eventualno boljih perspektiva za nečije partikularne ambicije u Europskoj komisiji. Takav se osjećaj nameće i kod našeg sudjelovanja u EU i NATO misijama, gdje se ne može zaključiti koji su to naši strateški interesi u misijama u kojima sudjelujemo. Primjerice, mi znamo da kao članica pojedinih saveza imamo obveze i dužnosti prema savezu unutar kojeg naravno moramo sudjelovati u pojedinim misijama, ali ne uvijek, ne u svima i ne na svaki način. Uzet ću primjer misije u Afganistanu. U početku smo se kao članica partnerstva za mir uključili u tu misiju i poslali svoje vojnike kao znak da ozbiljno želimo postati punopravna članica NATO saveza. Da budemo iskreni, to nam je i pomoglo, naročito u trenutku kad je Slovenija htjela blokirati ulazak Hrvatske u NATO pakt, što smo već svi zaboravili. Međutim, misija u Afganistanu se odužila. Mi smo postali članica NATO-a, umjesto da to članstvo iskoristimo kao sredstvo, mi smo povećali broj pripadnika kopnene vojske čije prisustvo u Afganistanu nije donosilo ni kunu zarade hrvatskim poduzetnicima, a svi drugi su tamo logistički poslovali i zarađivali, pri čemu su se milijuni eura sjevali u državne proračune naših saveznika. Dakle, broj vojnika smo iz godine u godinu povećavali, što se i sada traži ovim predloženim odlukama, da ne znamo koji je naš interes u pojedinoj misiji, koja je razina rizika, što je možda najvažnije, koliko će sve to koštati hrvatski narod i da li postoji mogućnost uključivanja naših poduzetnika koji bi mogli ponuditi svoje usluge u misijama u kojima sudjeluju. Također nije jasno na koji način odabiremo misije i koje dijelove oružanih snaga smo spremni poslati, a koje ne. Zašto primjerice nismo u misiju u Afganistanu poslali transportne avione Antonov 32 s kojima smo mogli znatno smanjiti broj pripadnika kopnene vojske, a samim tim i rizik stradavanja? Usput su ti isti avioni mogli biti od financijske koristi, kao i od koristi u logističkoj potpori našim snagama, a o korištenju istih aviona za evakuaciju naših vojnika da i ne govorimo. Tada ih nismo bili sposobni iskoristiti, nego smo naprotiv uništili eskadrilu transportnih aviona, te zrakoplove jednostavno parkirali sa strane, pa danas propadaju pod vedrim nebom. Nakon propale misije u Afganistanu nije sasvim jasno zašto smo slali toliki broj vojnika za koje nismo imali razrađene planove u slučaju evakuacije, nego smo se oslanjali na saveznike, a sami smo vidjeli kako je to izgledalo i kako je sve završilo. Samo se sjetimo nevjerice koja je vladala u našim medijima kako će reagirati naši saveznici nakon što je predsjednik donio odluku o povlačenju iz misije u Afganistanu. Plašilo se javnost kako ćemo zbog toga imati koje kakve posljedice i što se dogodilo? Ništa. Sva sreća da smo ranije povukli svoje vojnike prije one sulude evakuacije iz Afganistana, jer po ovome bi se hvatali za kotač američkog aviona dok uzlijeće. Onda se čovjek zapita tko i kako donosi odluke o tome u kojoj misiji možemo i želimo sudjelovati, u kojoj ćemo misiji imati neki interes i koji dio oružanih snaga možemo koristiti u misijama. Jesmo li naučili neke lekcije iz prethodnih misija? No da se vratim na prijedlog odluka o sudjelovanju oružanih snaga u misijama koje su na dnevnom redu. Odluke koje se
odnose na sudjelovanje u okviru UN-a i NATO-a podržavamo, a što se tiče prijedloga odluke o sudjelovanju naših vojnika u operaciji EUNAVFOR Somalija Atalanta, to je dvojbeno. Budući da nije postignut dogovor o produljenju rezolucije Vijeća sigurnosti UN-a koja daje pravnu osnovu za provođenje mandata te operacije, smatramo da je preuranjeno donositi tu odluku te predlažemo da se o njoj raspravlja nakon što bude postojao pravni temelj Vijeća sigurnosti. Zahvaljujem.